пази Джония, док съм я у куповини. Я се бързо врачам. Uvijek me treba kad radim nešto važno. Nikad neću nacrtati konja do kraja. Kad narastem, želim konja. Vodit ćemo prekrasne točke. Cirkus će uvijek biti pun. Mnogi će dolaziti na sve naše predstave. Će biti klaun. To mu najbolje ide. Johnny-u će se svi smijati. Na večer poslije predstave popit ćemo čaj. Jozefat voli moje priče. Johnny pije čaj na stepenicama. Mora čuvati lava. Dok lav ne zaspi, ni Johnny ne smije u krevet. Ćemo svijetom. Johnny mora pomoći na uzbrdici. Jozefat se ne smije umarati. Putem crtam konje. Stavljamo se na poljima jagoda i plivamo u jezerima. Zimi plešamo na ledu. Mama i tata misle da smo najbolji na svijetu. Svjetski prvaci. Johnny je zadivljen i zelen od zavisti. Prodajemo cvijeće na trgu. Prodali bismo i Johnny-a, ali ga nitko neće. Ne miriše najbolje.
откъде да идем овън? Лепо се уредим и посудим мами на наушнице. Jedemo goleme porcije sladoleda i plešemo cijelu noć. Ljetujemo na moru da bi se Jozafat odmorio. I Johnny može s nama.